Dobar dan, poštovani gledatelji. Evo što danas donosimo u vijestima Libertas televizije. Ubrzo potpisivanje ugovora za najam prostora u vlasništvu zaklade Blaga djela. Čista srijeda u narodu poznata je kao pepelnica, dan je kojim počinje korizma. Vrijedan zbir podataka o moru i pomorstvu ne samo Dubrovnika, već Dalmacije, Istre i Primorja, te Boke Kotorske predstavljen je sinoć u Saloči od zrcala. Zaklada Blaga djela ozbiljno se uhvatila projekta revitalizacije povijesne jezgre. Naime, poslovni prostori u vlasništvu ove zaklade ubrzo idu u najam. Više o svemu donosimo nešto kasnije u temi dana. Evo ukratko i na početku vijesti. Mi smo u 11. mjesecu raspisali natječaj za davanje u zakup 6 poslovnih prostora u staroj gradskoj jezgri i jednog stana. Te su prostori relativno bili duže prazni, uvjetovalo je to dosta stanovito neslaganje između ranije gradske uprave i same zaklade. Na Županijskom sudu u Dubrovniku nastavljeno je suđenje osumnjičeniku za djelo razbojništva koje je isti počinio 12. rujna prošle godine. Osumnjičenom se na teret stavlja da je u popodnevnim satima u nakani da se okoristi i uzme veću količinu novca ušao u obiteljski stan na Konalu. Na današnjem ročištu ispitani su svjedoci, a osumnjičenika brani Ana Birimiša, dok je pravni zastupnik oštećenika Maroje Matana. Nakon jučerašnje presice u kojoj je Hrvatska stranka umirovljenika prozvala nadležne zbog ukidanja punkta hitne medicine na Elafitima, gradonačelnik grada Dubrovnika Mato Franković odgovorio je priopćenjem u kojem je poručio kako će grad osigurati potrebna sredstva. Ukidanje punkta pripravnosti hitne medicine na Elafitima jučer je izazvalo pravu buru reakcija. Dubrovački HSU organizirao je i konferenciju za novinare na kojoj su iznijeli kako je to posebno velik problem za osobe starije životne dobi. Naime, na Elafitima upravo žive ljudi starije životne dobi, ali na sreću uz njih žive i mlađi, ali dolaze i turisti. I ukidanje jednog takvog punkta dovodi u pitanje kako će ti ljudi dalje živjeti, dovodi u pitanje sigurnost ljudi i njihov daljnji život na otoku. Naše stalno zaklinjanje u brigu o otocima treba pokazati djelom. Nakon jučerašnje konferencije o problemu se oglasio i gradonačelnik Franković službenim priopćenjem. Opravdano se pitamo kojim to mjerilima i parametrima Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje mjeri potrebu za pružanjem hitne medicinske skrbi, jesu li pri donošenju odluke o gašenju ove usluge razmatrali činjenicu kako postoje dani kada se zbog nepovoljnih vremenskih uvjeta Elafita ne može doći u grad i kako je u takvim situacijama adekvatna medicinska usluga jedina slamka spasa za one koji su u potrebi i žive na Elafitima. Ujedno Elafiti tijekom ljeta u stacionirane goste dočekuju iznimno veliki broj dnevnih posjetitelja, a broj gostiju višestruko nadmašuje broj stanovnika na Elafitima, stoga jasno kako je u tim vremenima punkt HMP-a na Elafitima i više nego potreban. U priopćenju Franković također napominje kako će osobno predložiti Gradskom vijeću grada Dubrovnika da prilikom donošenja odluke o rasporedu viška sredstava iz proračuna od 2017. godini osigura sredstva za financiranje punkta hitne medicine na Elafitima. Diljem kršćanskog svijeta danas se obilježava blagdan čiste srijede ili pepelnice, čime se obilježava početak korizmenog razdoblja. Ni Dubrovnik naravno nije iznimka. Čista srijeda dan je posta, nemrsa, pokore i razmišljanja. Korizma započinja na čistu srijedu ili pepelnicu danas i ona traje do velikog četvrtka uoči mise večere gospodnje. Pokora bi trajala 40 dana, međutim korizma traje 46 jer imamo i 6 nedjelja u toj korizmi. Na dan čiste srijede ili pepelnice na misama svećenici posipaju vjernike pepelom uz riječi spomeni se čovječe da si prah i da ćeš se u prah pretvoriti. Koji su razlozi krivog shvaćanja korizme? Kad god razgovarate s nekim ko nije dublje upućen u bit korizme, onda kaže evo sad je izvrsno vrijeme, izvrstan period kad ću se odreći nečega, kad mogu na onu dijetu koju ne uspijevam obaviti tijekom godina, a zapravo to nije smisao korizme. Nameće se pitanje pravog smisla korizme koja se u moderno vrijeme poprilično pogrešno tumači. Smisao korizme i korizma nas poziva na post, na molitvu, na obraćenje i djela ljubavi. Dakle, to je jedno iščekivanje čega Uskrsa.
korizma je jedan hod, a cilj je Uskrs, da dođemo upravo do onog trenutka, prisjećajući se ovih 40 dana pokore svega onoga što je Krist učinio za čovjeka. Idealna je prilika za pojasniti značaj pepeljanja na sam blagdan Čiste srijede ili pepelnice. Mi ćemo danas započeti pepeljanje na pepelnicu. I ima jedna formula koju svećenik izgovara, kaže: čovječe, sjeti se da si prah i da ćeš se u prah vratiti. Ta korizma me posjeća na Božju veličinu, dakle od tog praha kojeg me je stvorio, ja ću se jednog dana vratiti u taj prah, jer moje tijelo umire, ali mi je dao Bog besmrtnu dušu. Vjernici su središnji dio svake religije, čega su se odrekli Dubrovčani i kako doživljavaju korizmu. Budući da sam katolik, puno mi znači, ali to odricanje je malo postalo moderno, tako da niti pušim, niti pijem, znači nemam se čega odreći. Ja se uvijek odrećem, skromno živim. Ne znam što bi se trebalo odreći. Evo, sad sam dala jednom čovjeku, tražio je za hranu, stranac, što sam imala, dala sam. To ću danas uraditi, to ću sutra ili preksutra, prema tome ista stvar. Što se odričim? Pa u stvari dobro je rekao Gospod, nema se čega ni odreći. Djela milosrđa, ono su što korizma znači i ono čemu bi svaki pojedinac trebao težiti. Vrijedan zbir podataka o moru i pomorstvu ne samo Dubrovnika, već Dalmacije, Istre i Primorja te Boke Kotorske predstavljen je sinoć u Saloči od zrcala. Hrvatski pomorski regresti autora Nikole Čolaka jedno su od onih dijela koje iz zaborava čupaju onaj dio povijesti koji je ove prostore učinio onakvima kakvim ih danas znamo. Hrvatski pomorski regesti, treći svezak, autora Nikola Čolaka, donosi daljnjih 4000 dokumenata o 18. stoljeću na Jadranu. Dakle, popisuju naše brodove, mornare, kapetane u raznim situacijama, od svakodnevnih vožnji s jedne na drugu stranu, pa do svađa, međudržavnih situacija. Vrlo su bogati dokumenti i kada ih pripojimo sa ona prva dva sveska koja su tiskana u Padovi, imamo 16000 dokumenata o hrvatskoj plovidi tijekom Jadrana. O pomorskom opredjeljenju Hrvata dovoljno govore rezultati analize dokumenata koji su ukoričeni u ovom iznimno vrijednom dijelu. Vidimo da 85% kapetana, paruna i mornara su Hrvati. Dakle, bez obzira da li su plovili pod Serenisimom, pod Carstvom, pod Dubrovačkom republikom ili pod Otomanima. Moderno vrijeme pak odmaknulo je suvremenog čovjeka od mora. Pa ovako, ja vjerujem da je baš potrebno natrag vratiti svijest na temelju izvora, dakle ići na izvore ad fontes, dakle kada mi imamo podatke o našoj povijesti, imamo točno definiramo ko šta gdje, onda možemo stvarno povratiti i to u kolektivnu memoriju. A napisati djelo poput ovog izniman je poduhvat, pogotovo kada se uzme u obzir da je prikupljanje dokumentacije rađeno prije upotrebe modernih tehnologija. A znate što vam to znači, pogotovo u vrijeme kad je istraživao gospod Nikola Čolak prije ove ere digitalnih aparata i računala, to znači da sjedite godinama, desetljećima, listate, onda kad nađete ono što vas interesira, onda prepišete rukom na papir i onda dođete doma i sve to još jedan put pretipkate na pisačem stroju, što znači pod uvjetom da vam je sasvim jasno koje podatke ćete iscrpiti iz dokumenta, da vam je to oko pola sata po jednom dokumentu. Što znači da je Nikoli Čolaku, samo za ovaj treći svezak koji mi večeras predstavljamo, samo za osnovnu obradu trebalo 2000 sati koje on zapravo poklonio svima nama. I zato je ovo jedno zadivljujuće djelo. Sam autor povijesno je vezan za Dubrovnik i njegov prostor. Zahvaljujući doktoru Nikoli Čolaku, kome je pradomovina Dubrovnik, jer on je iz Janjeva, dakle, zahvaljujući njemu, njegovom trudu, strahovitom, temeljitom radu, eto, imamo večeras čak treći svezak, međutim, smrt ga je zaustavila u objavljivanju i novih svezaka, ali tu je njegova unuka, koja ne samo što je njegova unuka, nego što ona i struko može nasljeđivati taj posao, tako da možemo u skoro vrijeme, u dogledno vrijeme, očekujemo da će izaći i sljedeći svezci sa sljedećim, sa onim što je ostalo za objaviti. A more i ljudi koji žive u ovim krajevima neraskidivo su vezani, jer upravo ih more čini posebnima.
Danas svi zaljubljeni slave svoj dan. A što za Dubrovčane zaista znači Valentinovo i je li se previše komercijaliziralo, provjerila je naša ekipa. Valentinovo ili Dan Svetog Valentina već se tradicionalno obilježava 14. veljače kao Dan zaljubljenih. Danas, nažalost, Valentinovo nema previše veze sa svecem po kojem je dobio ime jer se sve svelo na komercijalizaciju, romantične večere i ruže. Većina zaljubljenih danas će jedni drugima darivati cvijeće, najpopularnije su naravno ruže, a za jednu ovakvu izdvojit ćete oko 20 kuna. Što za njih znači Valentinovo, otkrili su nam i naši sugrađani. Bože moj, da se volimo, to je jedino, da se poštujemo jedno drugo, to je najvažnije. Prvo je zdravlje, pa onda to. Ovo mi je muž dao novac da pođem sebi zabra što hoću. Hoćete mi njemu nešto kupiti? Pa ja njemu dajem već 53 godine, sve u životu. To usput, to je novi praznik, pa svaka čast Svetom Valentinu, ali opet pomodno, stara sam. A da se Dan zaljubljenih pretvorio u kupnju poklona, cvijeća i večera, slaže se i don Marinko Šljivić. Ljudi ono što im odgovara vrlo dobro iskoriste, tako i određene kršćanske blagdane, koji zapravo u svojoj biti nemaju nikakve veze sa komercijalizacijom, ali mi često puta podlegnemo pod pritiskom većine, pa onda se i bez obzira što smo vjernici, kršćani, lako prilagodimo ovozemnim i ovo svjetovnim stvarima. Pa tako i sam ovaj blagdan Valentinova činimo na način da su uvijek srca oko nas, dobre skupe večerice, jedan ugodan šampanjac, ali evo ja se nadam da će ljudi na današnji dan pokušati biti nešto skromni. Unatoč tome što su svi svjesni kako se sve ne bi trebalo vrtjeti oko poklona, čini se kako je i ove godine Valentinovo prije svega još jedna kušnja za kupce, jer će većina ljubav ipak pokazati poklonima. Iz policijske uprave za sutra najavljuju novu akciju kontrole vozača. Tijekom sutrašnjeg dana policijski službenici prometne policije će na području policijske uprave Dubrovačko-neretvanske provoditi akciju pojačanog nadzora korištenja sigurnosnog pojasa i mobitela za vrijeme vožnje. A kako smo najavili na početku vijesti, zaklada Blaga djela ozbiljno se uhvatila projekta revitalizacije povijesne jezgre. Naime, poslovni prostori u vlasništvu ove zaklade ubrzo idu u najam. Više o svemu donosi tema dana. Poznato je kako je naći poslovni prostor u Dubrovniku ravno dobitku na lutriji. No srećom ima iznimaka, a jedna od njih su Blaga djela. Nažalost, dio prostora bio je dugo prazan. Mi smo u 11. mjesecu raspisali natječaj za davanje u zakup 6 poslovnih prostora u staroj gradskoj jezgri i jednog stana. Te su prostori relativno bili duže prazni. Uvjetovalo je to dosta stanovito neslaganje između ranije gradske uprave i same zaklade. Ipak stvari su se krajem prošle godine, sudeći po dostupnim informacijama, počele kretati na bolje. No međutim, Bogu hvala, to je sad lijepo riješeno, fantastično funkcioniramo sa postojećom gradskom upravom i temeljem tih natječaja podosta je prispjelo ponuda za davanje u zakup, s tim što moram naglasiti. Mi smo uvjetovali da u staroj gradskoj jezgri prednost dajemo starim dubrovačkim zanatima, obrtima i tako dalje, što se pomalo gubi, a što je de facto za ovaj naš grad štetno. Zacrtani cilj uspješno je realiziran. Svi prostori idu u zakup, možda već početkom ožujka. Jedan je prostor dan cvjećarstvu, odnosno cvjećarskom obrtu, jedan krojačkom, jedan brijačkom, jedan trgovini opće potrošnje. Za jedan prostor zakupoprimac koji se javio i dobio ga odustao je i jedan je dan slastičarni. Prema tome svih 6 prostora je praktički dano u zakup. Ove ćemo dane sklopiti ugovore i ako Bog da od 1.3. teče normalni zakupodavni odnos između zaklade i zakupoprimaca. Dobre vijesti se nastavljaju, zaklada je dobila još prostora na raspolaganje. Imamo, kako bih rekao, u mogućnosti ćemo biti uskoro raspisati novi natječaj jer smo poslije dugogodišnjeg sporovanja preko tijela uprave i pravosudnih tijela dobili natrag 9 prostora, s tim da su već 2 sada prazna i to jedan u Doropševoj ulici, jedan u Uskoj ulici. I ti su slobodni
raspisat će se natječaj u najskorije vrijeme, a za ovih 7 koje smo dobili natrag u vlasništvo, već postoje zakupoprimci, pa ćemo s njima dogovoriti o nastavku buduće suradnje za koju ćemo zasigurno naći načina da to i ostvarimo. Ulaganje u, uvjetno rečeno, živost u povijesnoj jezgri jedno je od onih ulaganja koja se višestruko isplate. A uz Valentinovo i čistu srijedu danas je objavljena jedna pomalo zanimljiva lista. O čemu se radi, donosimo u poslovnim minutama. Objavljena je neuobičajena rang lista koja otkriva tko u svijetu najviše pomaže bogatima da sakriju imovinu i izbjegnu platiti poreze. Riječ je o indeksu financijske tajnosti 2018 objavljenom u Međunarodnoj organizaciji Mreža porezne pravde Tax Justice Network. Iz ljestvice proizlazi da je Švicarska najkorumpiranija, odnosno najiskvarenija zemlja na svijetu jer ima najčvrši institut financijske tajne. Druga zemlja po korumpiranosti jesu Sjedinjene Države, iza kojih slijede Kajmanski otoci, Hong Kong i Singapur. Vrlo visoko, na 6. mjestu, plasiran je Luksemburg, a iza njega se nalaze Njemačka, Tajvan, Ujedinjeni Arapski Emirati. Hrvatska se plasirala na začuđujućem 79. mjestu od 112 zemalja na ljestvici, što je iznimno povoljan rezultat. Sutra će zbog gradova bez električne energije biti Donji Brgat u vremenu od 9 do 14 sati. U prekidu je katamaranska linija Ubli-Vela Luka-Hvar-Split. Dubrovačke knjižnice Dubrovnik i Društvo dubrovačkih pisaca pozivaju na Valentinovo u knjižnici. Večer ljubavne poezije održat će se večeras u 19 sati u čitaonici Narodne knjižnice Grad. Dubrovački simfonijski orkestar će večeras na Dan zaljubljenih održati prigodan koncert u kazalištu Marina Držića. Orkestrom će ravnati ugledni američki dirigent Mark Tardu, a neke od najljepših ljubavnih opernih arija izvešće nagrađivana sopranistica Nikolina Pinko. Dežurna ljekarna za ovaj tjedan je ljekarna kod zvonika. Vrijeme danas promjenjivo sa sunčanim razdobljima. Najviša dnevna temperatura iznosila je 11 stupnjeva. Sutra će prevladavati sunčano, osobito kod nas na Jadranu. Puhat će umjerena i jaka na udare i olujna bura. Slabit će i poslijepodne okrenuti na sjeverac i sjeverozapadnjak. Najniža jutarnja temperatura između minus 2 i 4, najviša dnevna uglavnom između 6 i 11 stupnjeva. Lapad najtopliji danas 11, Mokošica, Gruž, Gorica, Župa Dubrovačka i Gruda 10, Čilipi 8 stupnjeva. U ostatku županije Vela Luka, Korčula, Vidi, Metković 9, Ploče, Lastovo i Mljet stupanj manje 8. Tijekom dana će nepovoljan utjecaj vremena slabiti pa će i tegobe polako popuštati. A dan koji slave zaljubljeni obilježavaju i zaljubljenici u knjige. Više o svemu donosimo u rubrici hashtag Libertas TV. Već tradicionalno od 2012. godine 14. veljače obilježava se Međunarodni dan darivanja knjiga. Naime, tu je akciju pokrenula dječja spisateljica Amy Broadmore kako bi kod djece i odraslih razvila ljubav prema knjigama i čitanju. Na stranicama projekta predlažu tri jednostavna načina na koja svatko može dati svoj doprinos i sudjelovati u danu. Poklonite nekome knjigu, novu ili staru, ostavite knjigu na nekom javnom prostoru te tako iznenadite i darujte osobe koje ne poznate. Ili donirajte knjigu antikvarijatu, dječjoj bolnici, knjižnici ili dobrotvornoj organizaciji. Po svijetu i na društvenim mrežama povodom ovog dana organiziraju se različite čitaonice i javna darivanja knjiga, s posebnim naglaskom na nerazvijene države i mjesta gdje djeca nemaju pristup knjigama. Osim toga, ovog se tjedna obilježava i Svjetski dan čitanja Naglas, kojeg je utemeljila organizacija Litworld 2010. godine, s ciljem širenja životnih priča koje pridonose društvenoj promjeni i razvoju. I bilo bi to sve u vijestima za danas. Ako ste nešto propustili, svakako pogledajte na našem portalu liberoportal.hr ili nas i dalje nastavite pratiti uživo preko live streama libertas.tv. Hvala vam što ste bili i danas s nama. Ugodna večer, do sutra, lijep pozdrav!